Teleta posta Isus pada treći put pod križom. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Povorka opet krenu. Isus se pogrobljen pod križom i praćen udarcima, s mukom uspinjao po neravnom putu prema sjeveru između gradskih zidina i Kalvarije. Tamo gdje grmljavi put skreće na jug, siroti Isus ponovno pada i bolno se izrani. No sada su ga gurali i udarali silovitije nego ikada, dok ne stiže na vrh Kalvarije. Evo ovdje ćemo ovu posljednju, sada nećemo tumačiti, možemo stvarno uzeti i ove dvije slike sa dva pada i dopustiti gospodinu da nam još razvija unutar nas ove nove stvari koje želi baš reći nama. Hvala ti gospodine za taj treći pad, pad što si se digao, što si dao nama snagu da se dignemo i mi gospodine. Ti najbolje znaš, ti jedini znaš broj naših padova. Ti znaš, gospodine, sve situacije u kojima ćemo biti. Sve do jedne su ti poznate. Molimo te sada, kada se dogodi ti trenuci naših padova, da budeš sa nama i sad ovoga časa nas osposobi da nam u sjećanju bude, da nam sjećanje bude tako živo, da u tim trenucima automatski samo pružimo ruku prema tebi i kažemo ti pomozi nam gospodine. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vjekova. Smili nam se gospodine. Smili nam se.